Hvala Željke, a sada ćemo i uživo ići vidjeti na kakvu se to promjenu vremena treba pripremiti. Snijeg koji je oko podneva počeo padati u Lici, a zatim i u Gorskom Kotaru, već je dobro zabijelio taj dio Hrvatske. Do jutra se očekuje i preko 30 cm snježnog prekrivača. Otežano se zbog snijega vozi po autocestama, a zbog orkanskog vjetra za sav promet zatvoren je Krčki most. Naša ekipa od Rijeke preko Gorskog Kotara do Like krenula jutros na zadatak. U ovom trenutku trebali bi se nalaziti u Delnicama i da proteklih 3 sata prošli se cijelu ovu zimsku dionicu. Kakvi su uvjeti na cestama? Uvjeti su pravi zimski na cestama. Dakle, kolegica snimateljica Roberta i ja krenule smo prije podne iz Delnica prema Gospiću. Tada u Gorskom Kotaru još nije bio snijega. Prvi ozbiljniji snijeg dočekao nas je na Maloj Kapeli na skretanju za Brinje. Cijelo vrijeme su vozile ralice, međutim bilo je nekoliko proklizavanja bez ozbiljnijih posljedica. No ono što smo primijetile je da se ljudi zbilja pridržavaju vremenskih uvjeta na cestama. Onaj sljedeći ozbiljniji snijeg bio je u Gospiću, tako da nam je za povratak od Gospića do Delnica, što bi inače trebalo 2 sata trajati, trajalo je 3 sata, samim time što je noć. Stvarale su se i kolone, jer kad su ralice na cestama, ljudi voze iza tih ralica, a onda nas je već po povratku i u Gorskom Kotaru dočekao obilan snijeg, a o tom ćemo području razgovarati s Valentinom Crljenkom, voditeljem tehničke jedinice. Dobar vam večer. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Recite mi, kakva je situacija ovdje u Gorskom Kotaru? Pa evo, tokom popodneva, kako su najavljivale prognoze vremena, počeo je padati snijeg, ali isto tako i olujna bura na onoj dionici ispod tunela Tuhović. Tako da trenutno imamo zimske uvjete na ovoj dionici od Bosiljeva 2 do Kikovice, a isto tako i zabranu za sva vozila osim za osobna vozila na ovoj dionici od Delnica do Kikovice. Vidjeli smo puno, ovdje uopće nema sada ralica, sve su na terenu. Kako se onda u stvari ponašati kada zateknemo na cesti ralicu? Pa svakako, ako se nađete na cesti iza ralice, nikako ne pretjecati ralicu, one uvijek idu na autocesti u paru, tako da iza one zadnje ralice uvijek i naprvo i nije moguće proći uz nju. Svakako prilagoditi vožnju iza i voziti iza ralice. Ralice u većini slučajeva na čvorovima izlaze van, pričekati i tada nastaviti vožnju kada ralica izađe van. Evo, ne mnogi, ali neki ljudi kažu cesta nije siva, međutim cesta i ne može biti siva, uvijek je taj snježni pokrivač jer snijeg non stop pada, pa da malo objasnite taj dio. Pa da, naravno, evo, kada pada snijeg, tada je na kolniku snijeg. Što se tiče zimske službe, mi konstantno plužimo snijeg. Cesta mora biti prohodna, ali ne može biti, rekli bi, crna. Što se tiče prohodnosti ceste, sam zakonodavac je rekao da može biti do 10 cm snijega na cesti. Međutim, i sami ste se uvjerili da mi nikad ne dopuštamo takvu količinu snijega na cesti, jer naši kapaciteti, odnosno ralice, su non stop vrte od čvora do čvora i nikad ne dođe do te količine snijega. Je li bilo uvijek upozoravate da se treba pridržavati pravila, kako se nama čini, danas su se ljudi doista pridržavali? Što se tiče Gorskog Kotara, kakva je bila situacija? Pa evo, za razliku od onoga petka, znači kada smo imali problem sa dosta korisnika naših koji nisu imali zimsku opremu, danas možemo reći da je bilo puno mirnije. Imamo jedno proklizavanje, evo, cijeli dan, tako da je današnji dan u puno mirnijem tijeku prošao. Slijede minusi, kroz noć, što to znači za vas? Pa tako je, evo, za nas ova noć sad koja predstoji slijedi i dalje čišćenje snijega, jer imamo i dalje prognozu za snijeg, prema jutru snižavanje temperature, ali isto tako i olujna bura koja će nas pratiti, kako prognoze kažu, i tijekom sljedećeg dana. Hvala vam lijepa. Hvala vam. Evo, sve smo čuli. Dakle, ono što je najvažnije, pridržavati se uvjeta na cestama i onda ne bi trebalo biti većih problema.